Ponovno smo zajedno, ovaj put z vrlo zanimljive lokacije. U bližini mjesta Cerkno u Sloveniji nalazi se partizanska bolnica Franja, koja je djelovala tijekom Drugog svjetskog rata između 1943. do 1945. godine. Budući da je mjesto vrlo skriveno, je Nijemci nikada nisu pronašli. Pozdrav za sve koji me pratite, koji mi pišete komentare i lajkate moje priloge. Puno vam hvala. Hvala vam, novi pretplatnici koji ste se naručili na moj kanal. Dobrodošli. Thank you, new subscribers. Welcome. Slovenska ratna partizanska bolnica Franja bila je bolnica koja je djelovala tijekom Drugog svjetskog rata od prosinca 1943. do svibnja 1945. u Dolenjim Novakima kod Cerkna u teško pristupačnom klancu Pasice. Izgrađena je za liječenje ranjenika i teških bolesnika na području 9. korpusa Slovenske partizanske vojske. Ime je dobila po doktorici Franji Bojc-Bidovec, doktorici upravitelji ove bolnice. Osim glavnog odjela u klancu Pašića, koji je bio namijenjen teškim ranjenicima, bilo je nekoliko manjih odjela za lakše ranjenike u bližoj i široj okolici. Za vrijeme njenog djelovanja na svim odjeljenjima liječeno je oko 900 boraca raznih nacionalnosti. Godine 1999. proglašen je spomenikom od nacionalnog značaja. Od 2001. nalazi se na tentativnom popisu UNESCO-ve svjetske baštine, a 2015. dobio je znak europske baštine. Bolnico je utemeljio dr. Viktor Volčak, a mjesto za nju pokazao mu je mještanin Janez Peternelj. Prvih 7 ranjenika primila je 7. prosinca 1943. U siječnju 1944. doktorica Franje Bojca, po kojem je bolnica već u ratu dobila ime. U travnju 1944. njemačka patrola je prvi put došla u neposrednu blizinu klanca, ali nije bila otkrivena. Kako se čula pucnjava i strahajući da su izdani, osoblje je evakuirao sve ranjene. Vratili su se u klanac u lipnju, a još prije toga izgradili su neke nove barake. Pred sam kraj rata, 24. ožujka 1945. godine, njemački vojnici po drugi put dolaze u neposrednu blizinu klanca. Borci su ih čekali u obrambenim bunkerima, dok su ranjenici bili sakriveni u 3 skloništa. Uspješno su odbijeni, a kada su vojnici otišli spali su kuću u Podnjeviću, gdje je cijelo vrijeme rata bilo glavno sjedište bolnice. 5. svibnja 1945. ranjenici i osoblje napustili su bolnicu i klanac. Od tada je služio kao povijesni spomenik i turistička atrakcija. Službeno je otvoreno za posjete 9. svibnja 1946. a prvi su je posjetitelji vidjeli već 1945. Bolnica Franja bila je jedna od oko 120 partizanskih bolnica koje su djelovale u Sloveniji tijekom Drugog svjetskog rata. Danas ih je sačuvano samo nekoliko. Bolnica se gradila postupno, a na kraju rata sastojala se od 14 baraka različite veličine i namjene. Osim baraka za ranjenike, bolnica je između ostalog imala operacijsku dvoranu, sobu za izolaciju, rentgensku baraku, liječničku sobu, baraka za osoblje, dom za invalide, skladište hrane, kuhinju, praonicu i kopaonicu, stolarsku radionicu, pa čak i razvodnu ploču. Od ukupno
578 ranjenika koji su se liječili u klancu, 78 ih je umrlo. Prve su pokopali na seoskom groblju, ali su ih iz sigurnosnih razloga ubrzo odlučili pokopati neposredno pred ulazom u klanac na lijevoj obali Čeršniče. U grob pokojnika položena je boca u kojoj je zapečatan listić sa osobnim podacima, ime, prezime, jedinica, datum rođenja i smrt te uzrok smrti. Nakon rata pokopani su u zajedničku grobnicu na groblju u Cerknom. Iako je bolnica Franja bila slovenska ratna bolnica, u njoj su se liječili i Hrvati, Srbi, Talijani, Francuzi, Rusi i pripadnici drugih nacionalnosti bivšeg Sovjetskog saveza, 2 Poljaka, 2 Amerikanca i 2 Austrijanaca, što svjedoči o poštivanju Ženevske deklaracije. 52. godine nakon rata 1997. godine Američka udruga zrakoplovaca ratnih veterana dodijelila je priznanje partizanskoj bolnici Franja za pomoć i liječenje njihovog člana Harolda Adamsa. Želim vam ugodno gledanje jako zanimljivog muzeja bolnice Franje.